prolaznik kojeg sam slučajno sreo kada sam išao kupiti mlijeko za palačinke. Naoko banalan prizor koji je postao popularan diljem svijeta. Običan čovjek osvanuo je na jumbo plakatima i osigurao si vječnost. Svojom je pojavom uzrokovao mnoge pomutnje u državama s politički upitnim režimom. Prisvajanje tuđeg identiteta postaje ključem bacina stvaralaštva. Slučajni prolaznik privlači pažnju svojom tajanstvenošću i govori nam koliki značaj ima beznačajna stvar. Braco iskače iz umjetnikovih cipela te u njih stavlja obične ljude uvjeren da su svi ljudi umjetnici. Braco tvrdi da smo svi mi potencijalni umjetnici. Ali to nismo osvijestili zbog društvenog pritiska.